questi sono giapponesi. Poštovani potpredsjedniče vlade, poštovani naših srednjoškolaca, pristupnih na natječaj 2025. Čuli ste ulomak iz prošlogodišnje pobjedničke priče dio mene, vukovarske srednjoškolke Stele Ristović. Uvršteni u Domovinskom ratu mogli su svoje motive potražiti u pričama svojih bližnjih. Radi se o posljednjim danima prije pada Vukovara u vukovarskoj bolnici. Evo ta priča me slomila. I bila je to prva priča koju sam pročitala. Od tada sam... Učenice, dragi učenici, obitelji, drage nastavnice i nastavnici, mentori, ravnatelji škola, članice i članovi povjerenstava, poštovani potpredsjednici vlade, poštovani gradonačelniče, ministrice, ministri, generali, drago mi je da sam večeras ovdje sa vama i da imam prigodu kazati nekoliko riječi o zaista ovoj sjajnoj inicijativi Ministarstva hrvatskih branitelja koja postoji već četvrtu godinu, gdje imamo svi zajedno prigodu, a ja sam knjigu već vidio jer Tomo upoznao s tim prije dva tjedna, vidjeti kako naši mladi danas 27 godina od vojno-redarstvene operacije Oluja, praktički 31 godinu od početka Domovinskog rata, vide ova ključna povijesna zbivanja za hrvatski narod.